Korektnost, ljudskost u odnosu s kolegama i građanima, čovjek s kojim je zadovoljstvo raditi, čulo se danas u Primorsko-goranskom savezu. I dok se u većini stranaka radi predsjednicima o glavi, u PGS-u nitko ne želi Vasilićevu smjenu. On pak sam kaže da je najveće zadovoljstvo kad vidi rast, dinamiku i napredak u svome gradu. Grad Krk ima indeks 132 u smislu ove razvijenosti, među prvima je u Hrvatskoj. Stope nezaposlenosti, naša prosječna stopa u gradu Krku nezaposlenosti je 2,8, 428 obrtnika, 280 poduzetnika, znači na svakih 10 stanovnika ili 9 jedna registrirana firma ili jedan registriran obrt, stopa nataliteta pozitivna, infrastruktura izgrađena. Rezultat je to blage politike, kaže. Suradnja, kompromis i tolerancija i lijevi i desni na otoku Krku jednako vuku naprijed. Iako je 1993. izabran kao nezavisni kandidat, 1996. postao je član Primorsko-goranskog saveza. Okupila nas je ljubav prema zavičaju, svijest o tome da je Hrvatska suviše centralizirana država, rekao je Nikola Ivaniš. Da je on, osim što je predsjednik PGS-a i političar, sigurno danas ekspert za lokalnu samoupravu i sigurno je da zna što lokalnoj samoupravi treba i kako se to može načiniti. To dokazuju svi parametri kojima se ocjenjuje uspješnost nekog prostora. Grad Krk je najuspješniji hrvatski grad. I ono što je možda najvažnije, on se nije u tih četvr stoljeća uspio s nikim onako žestoko posvaditi kako se političari u Hrvatskoj svađaju. Što mislim da je jedna velika stvar. Na novinarsko pitanje treba li ograničiti broj gradonačelničkih mandata, Vasilić odgovara da to podržava, a na ono ima li još neostvarenih političkih ambicija, uz smiješak dodaje. Mogu razmišljati o tome da se kandidiram i na neke druge političke funkcije koje su pred nama. Kolege i prijatelji Vasilića su na proslavi darivali prigodnim darovima.